Dobro večer, 18. sati počinje dnevnik N1. U vladi iza zatvorenih vrata od 15 sati traje novi krug pregovora s prosvjetnim sindikatima. Uoči sastanka sindikati poručili da su unatoč glasinama jedinstveni, da su koeficijenti jedina riječ koja im je bitna i da očekuju da će vlada ponoviti istu ponudu od petka, kompromis teško. Ja bih volio da zapravo razum bude taj koji će prevagnuti i da u konačnici sve to bude u interesu naših učenika. Iz dnevnika još izdvajamo. Predsjednička kampanja Grabar-Kitarović zbog viroze danas odsutna. Milanović iz Osijeka poručio kako u Hrvatskoj već skoro 30 godina gledamo nasilje i silništvo jedne političke organizacije. Škoro kaže HDZ izdali oni koji su ga stvorili, poručivši da će Hrvatsku vratiti narodu, a stranku njezinim članovima. Ostali ili prikupili ili još prikupljaju potpise. Postoje li u sjeni adventskog blještavila malverzacije? Dobivaju li se kućice određene tvrtke i udruge koje zatim preprodaju pravo na lokacije i tako dobro zarađuju na gradskoj imovini? Zimski uvjeti izazvali još više pokušaja prelazaka migranata preko granice iz BiH prema Hrvatskoj. Istovremeno stanovnici Bihaća žale da se migranti prebacuju na drugu lokaciju jer se ne osjećaju sigurno u svom gradu. Ponovno nemirno tlo, Albaniju pogodila dva nova potresa, treslo se i u BiH kod Nevesinja, a osjetili ga i stanovnici Hrvatske. Radna nedjelja za vladu i obrazovne sindikate, nova runda pregovora. Sindikalni čelnici kažu da je koeficijent ključna riječ koja može zaustaviti štrajk, a ministrica znanosti i obrazovanja Blaženka Divjak apelirala je na sve da se danas konačno dogovore, te ponovila da su potrebna hrabra i brza rješenja. Idemo do Trga Svetog Marka gdje je naš reporter Ivan Hrstić. Ivane, od 15 sati opet pregovori iza zatvorenih vrata. Što su poručili sindikati prije ulaska? Naravno da su ponovili ono što ponavljaju sve ove dane, da ne odstupaju od svojih zahtjeva. Dakle, čarobna riječ za njih i dalje su koeficijenti, ne pristaju ni na što drugo. Jedino se je i dalje pitanje na što baš eksplicito ne odgovaraju. Postoji li ikakav prostor za kompromis da pristanu na neko manje povećanje koeficijenta. A to bi moglo biti u ovom trenutku na stolu. Nekakva ponuda jest ovdje, jasno je da ih iz vlade nisu u nedjelju poslije podne pozvali tek tako da raspravljaju o svem onome što se događalo ovih dana, nego da imaju nešto što bi moglo dovesti do nekakvog bržeg rezultata kako bi se sve ovo završilo. To je ono što je na neki način poručila i ministrica obrazovanja danas ovdje prije dolaska, ulaska u vladu, da se očekuju hrabra i brza rješenja, nešto što će doista moći zaustaviti ovaj štrajk koji predugo traje, kako ne bi ostavilo dramatične posljedice možda na pojedine neke od naše djece koje se možda neće snaći u cijeloj ovoj priči i neće uspjeti nadoknaditi ono što je izgubljeno u proteklih mjesec dana cirkularnog i frontalnog štrajka. Oni dakle ne odstupaju od svojih zahtjeva, ali se isto tako nadaju da će razum pobijediti. Nadamo se da ta rečenica znači da su jedni i drugi spremni na odstupanja i nekakve kompromise i da neće tražiti ultimativno ono što su na samom početku iznijeli kao svoj osnovni zahtjev. No već i nekakvo značajno povećanje koeficijenta, možda ne cijelih 6,11% koliko su tražili, bila bi značajna pobjeda sindikata u ovom trenutku i veliki ustupak sa strane premijera koji bi tako pokazao da njegov ego ipak nije bio prepreka u svemu ovome. Poslušamo što su nam sindikati rekli prije ulaska u vladu, a isto tako i ministrica obrazovanja Blaženka Divjak. Pa s obzirom da je nedjelja i da stvarno je ovaj sastanak sazvan tako da imamo mogućnost, ja bih rekla prije svega, naći brza i hrabra rješenja da čim prije učenici krenu u školu, u tom smjeru trebamo svi raditi. Hoće li danas biti taj dan?
Pa prošli puta kad smo razgovarali bilo je razgovora i o koeficijentima, a ja stvarno apeliram na sve da danas bude taj dan da konačno se dogovorimo. Vidjeli ste sami da ovi zaostaci koji jesu u školama su takvi da iziskuju baš brza i hrabra rješenja. Sindikate nitko nije uspio kroz ovih mjesec i pol dana razjediniti, pa sigurno neće ni danas popodne. Je li točno da neki sindikati traže dodatke da bi pristali na dodatke, a drugi isključivo koeficijent? Ne, dakle, to ne znamo, dakle, takve informacije. Sindikati su jedinstveni u svom zahtjevu, vidjet ćemo danas što će vlada ponuditi. Ja se nadam da nas nisu zvali zbog nečeg što nam se već nudilo, jer stvarno nedjelja je popodne. Ja nekako mislim da je ipak ta ponuda značajno drugačija. Vjerujete da će popustiti? Od prvog trenutka. Ali kako vam je sada izjašnjavanje ako dobijete novu ponudu? Pa to su sindikati se na to obvezali, da svaka ponuda koja će stići od vlade, i mislim tu su sindikati i dosad bili dosljedni. Ponuda kad je došla, mi smo je pustili na izjašnjavanje. Ako bude ponuda onakva kako vi tražite, imali onda smisla opet tražiti potvrdu članstva? Pa ja mislim da i u tom slučaju će također sindikati tražiti potvrdu članstva. Što se tiče našeg sindikata, to je sigurno, jer mi uvijek prije svakog potpisivanja bilo kojeg dokumenta mi pitamo naše članstvo. Da će se nastavlja. Štrajk se sigurno nastavlja. Imali prostora za kompromis ovdje u ovom trenutku? Imali prostora da vi na bilo koji način popustite ili se to pretvara ultimatum? Pa ja ne bih to tako, dakle, uopće kvalificirao da će popustiti ova ili ona strana. Ja bih volio da zapravo razum bude taj koji će prevagnuti i da u konačnici sve to bude u interesu naših učenika i našeg odgojno-obrazovnog sustava. Vlada je pozvala da dođemo na sastanak. Mi smo i prošli puta najavili da ćemo se odazvati i subotom i nedjeljom u bilo koje vrijeme. Očekujemo da, vjerujemo da vlada ima ponudu za koju oni smatraju da je dovoljno dobra, da se učenici i učitelji sutra vlate u klupe. A kako će to biti, vidjet ćemo. Kompromis ili ne? U kojim vi prestajete sa štrajkom danas? To smo rekli vladi. Koeficijent. To je ključna riječ. Zadnji put ste rekli da se nije razgovaralo o dodacima, onda izašao... Koeficijent je jedina ključna riječ. Da se razgovaralo o dodacima. Oni su nudili dodatka, mi inzistirali na koeficijentu. Koeficijent je ključna riječ u ovom momentu koja može zaustaviti danas štrajk. Znaju se koeficijenti. Ivana, ne znamo li hoće do dogovora doći. Čekamo naravno izlazak predstavnika sindikata, ali i predstavnika vlade iz naravno zgrade vlade. Pratimo sve što se događa iz minuta u minutu. Vratit ćemo ti se ukoliko se to dogodi tijekom dnevnika. No, još jedno pitanje. Jesu li sindikati izgledali složno prije ulaska na sastanak? Činilo se proteklih dana da nemaju u svemu jedinstvena stajališta. Oni su uvijek projecirali zajedničko stajalište prije bilo kojeg od ovih sastanaka, pa tako ni ovaj nije bio ni po čemu iznimka, iako napetosti sasvim sigurno ima, a nakon posljednje ponude vlade koja nije bila za podcijeniti, ipak je zapravo, radi se o dvostruko većoj masi novca nego što su oni to sami tražili, tako da je na neki način teško objasniti samo pričom o dostojanstvu zašto je sve to odbačeno, jer to što je vlada ponudila nekih 800 milijuna kuna umjesto 400 milijuna kuna nije nešto na što se može tek tako prezirivo otpuhnuti. No ipak, ono što je njima jako bitno je smanjivanje razlika u odnosu na ostale, a to je ono što se na ovaj način ne rješava. Ako je vlada u ovom trenutku stavila na stol ponudu kojom se smanjuje razlika, onda je to nešto što bi možda moglo biti prihvatljivo, pa makar u kombinaciji povećanja koeficijenata i povećanja osnovice. Vidi se zapravo i prema ovom posljednjem izjašnjavanju na referendumu da ipak određeni broj nastavnika nije pristupio referendumu, tako da je zapravo pravi broj oni koji su tako jasno rekli ne, ipak znatno manji, on je negdje između 60 i 80%. Ovisno o sindikatu, dakle ipak nešto manje uvjerljivo nego što se to predstavlja u javnosti, ali je teško iskočiti iz tog kolosijeka zajedničkog mentalnog sklopa koji je ovdje stvoren i tog jedinstva. Niko ne želi zapravo biti taj koji će tražiti, koji će biti označen kao štrajkbreher ili bilo što slično tome. Ono što je jasno da je vlada dala u ovom trenutku neku ponudu, neka nova mrkva
jest na stolu, a je li na neki način i naznačila batinu? Pa čini se da možda bi moglo biti o tome riječ, jer po prvi put je na sastancima i ministar uprave Malenica, tako da je možda na neki način i naznačeno što bi se moglo dogoditi ako ponuda ne bude prihvaćena. Dakle, hoće li doista doći do traženja da se sudski zabrani štrajk, odnosno da se proglasi nelegalnim ili neće. Vidjet ćemo uskoro, strpit ćemo se, još malo ostajemo ovdje do kraja. Hvala ti, Ivane. Za sada, ukoliko se zatraži to, jučer je stiglo objašnjenje za N1 da se takav postupak rješava ekspresno na sudu, dakle moguće u roku 24 sata. Vidjet ćemo svakako, ostajemo i dalje na Trgu Svetog Marka. Bio ovo naš reporter Ivan Hrstić. Podršku nastavnicima odlučio je dati i dio roditelja. Mirnim performansom u centru grada Zagreba poručili su kako žele da se pregovori vlade i sindikata završe do sutra kako bi se djeca mogla vratiti na nastavu, ali pod uvjetom da prosvjetari dobiju povećanje koeficijenata. Smatraju kako vlada treba omogućiti nastavnicima bolje uvjete rada i veće plaće, te da mjestu kompromisa nema. Dio roditelja stiže i večeras na Markov trg dati podršku sindikatima tijekom pregovora u Banskim dvorima. Pa mene jako muči da nešto u demokratskoj državi može trajati 35 dana, da hrpa djece nije otišla u školu i da vlada ne može učiniti ništa, odnosno da ne može ispuniti sve što traže naši prosvjetari, jer mislim da itekako dobro zaslužuju. Što očekujete od vlade? Ja očekujem da će vlada shvatiti o čem se radi i da će vlada ispuniti sve zahtjeve koji su postavljeni. Predsjednička kampanja danas izgleda otprilike ovako. Grabar Kitarović zbog viroze je danas odsutna. Milanović iz Osijeka poručio kako u Hrvatskoj već skoro 30 godina gledamo nasilje i silništvo jedne političke organizacije. Škoro kaže HDZ izdali oni koji ga vode, poručivši da će Hrvatsku vratiti narodu, a stranku njezinim članovima. Ostali ili prikupljaju ili su već predali potpise. Predsjednički kandidati aktivni i nedjeljom, u druženju s građanima, ali i oštrim porukama vladi. Da imamo štrajk prosvjetara koji ja podržavam, koji je upravo rezultat nečinjenja. Ljudi koji vode HDZ su izdali HDZ, izdali su HDZ-ovce. I kao što ću vratiti narod i narodu Hrvatsku državu, tako ću se pobrinuti da i stranke vratim članovima stranaka. Otvorenu podršku MOST-ov Božo Petrov dao je Škori. Očekuje da kao predsjednik bude gromoglasan. Predsjednik može puno toga napraviti, samo nažalost do sada predsjednici koji su dolazili iz ove dvije političke opcije SDP-a i HDZ-a su bili u kras. Nisu nikada iskoristili mogućnost izvanredne sjednice vlade i zatražili da se neke stvari pomaknu s mjesta. Šutili su. Zoran Milanović u Škorinoj Slavoniji s istim porukama. Nastavak zlostavljanja od strane jedne stranke koja se stavlja iznad Hrvatske države i iznad hrvatskog naroda, iznad svih hrvatskih građana. Niti jedna stranka nije iznad Hrvatske države. Škola mora ponovno početi raditi. Nađite način kako. Ovo je veće od naših sitnih interesa. Ovo je naprosto pitanje zdravog razuma. Za razliku od svojih oponenata, aktualna predsjednica ovu nedjelju odmara zbog viroze, no u utrku se vraća već sutra, poručuju iz njezinog stožera. Dodajmo kako je iz DIP-a u predsjedničin stožer poslano i upozorenje. Upozorenje izbornom stožeru Kolinde Grabar-Kitarović koje se odnosi na prikupljanje potpisa birača u postupku kandidiranja, odnosno način na koji se popunjava obrazac za prikupljanje birača koji podržavaju kandidata za predsjednika RH. Nakon što je na Indeksu objavljena snimka nepropisnog upisivanja birača. Potpisujete, donijela žena papire s OIB-ima i potpisuju lažno. Pa vas nije sramota, evo, sad ili nikad. To je nebitno. Sram vas i stid bilo, lažni potpis. Kandidat Dejan Kovač je pak predao svoje potpise povjerenstvu, njih više od 16.000. Uz potporu HSLS-a također se osvrnuo na prosvjetare. Ja sam za povećanje plaća, ali uz uvođenje meritokracije u sustav. Ne mogu učitelji kojima učenici redovno padaju u državnu maturu imati jednaku plaću kao učitelji koji proizvode buduće Nikole Tesle ili visoko kvalificirane znanstvenike. Rok za predaju potpisa je 3. prosinca, a prikupljaju ih još Dalija Orešković, Ivan Pernar, Vlaho Orepić i drugi. Anja Perković, N1 Zagreb.
Ostanite s njima u nastavku dnevnika Priča iz Splita. Svake godine u vrijeme adventa u Split stiže sve više Francuza. Istražili smo kakvi su gosti i koliko troša. Cijela manifestacija Advent u Zagrebu, koja je otvorena sinoć, je namještena za određene tvrtke i udruge koje zatim preprodaju pravo na lokacije i tako dobro zarađuju na gradskoj imovini. Nema nikakvog natječaja za desetke kućica koje će biti postavljene u središtu metropole, a bit će ih ukupno čak 228. Zanimljivo. Idemo pojednostaviti. Dakle, grad vam daje lokaciju, turistička zajednica vam blagoslovi ideju, pa ako je dobra dobijete kućicu koju onda možete dati u podnajam za koliko novca hoćete jer kontrole nema. Ivana Kopčić. Otvorenje najboljeg europskog adventa na prvi pogled izgleda kao bajka, a na drugi kao prilika za dobru zaradu. Posebno za tri tvrtke s nijednim ili tek jednim zaposlenim i minimalnom dobiti koje su dobile desetke kućica i to bez javnog natječaja. Gradonačelnik može dodijeliti bez ikakvog natječaja ako je u pitanju manifestacija. I sad ćete vi reći, aha, pa advent je manifestacija. Ne. Svaki od tih unaprijed određenih tvrtki je prijavio svoju malu manifestaciju unutar adventa. Jedna od prvaka adventa je tvrtka Demo Rebus, vlasnika Denisa Mohenskog, inače dobro prijatelja Zdravka Krajine, gradonačelnikovog vozača. Pokušali smo stupiti u kontakt s njim i saznati koju je proceduru njegova tvrtka morala proći da dobije 50 kućica na najatraktivnijim lokacijama u Zagrebu. Pa ne mogu sad razgovarati, poslao sam poruku. Evo, budem malo kasnije, mi se javite, baš nešto razgovaram sa ljudima. Može, nema problema, čujemo se kasnije, pozdrav. A to malo kasnije izgledalo je ovako. Odgovor na upite nismo dobili ni od jedne tvrtke koje nisu prošle proceduru koju su prošli ostali organizatori, a usprkos tome lokaciju kućica znale su mjesecima unaprijed. Sporno je i to što grad Zagreb jedini grad u Hrvatskoj koji nije raspisao javni natječaj za dodjelu kućica tijekom adventa. Ovdje se radi o jednom osmišljenom koruptivnom modelu koji je napravljen zato da bi gradonačelnik i njegovi adlatusi uzimali novac koji bi zapravo trebao završiti u javnoj blagajni grada Zagreba. Grad je dužan raspisati javni natječaj, osim kada su u pitanju manifestacije. Upravo ta rupa u zakonu nekima je dobro došla kako bi minimalno uložili i maksimalno zaradili. Organizatori gradu plaćaju kućice po kvadratu, što iznosi u prosjeku 3000 kuna po kućici. Nakon toga slobodni su iznajmljivati ih obrtnicima i ugostiteljima za cijenu i do 100.000 kuna. Ta razlika ostaje njima. U odnosu na druge gradove koji su provodili natječaj, imaju puno veće prihode upravo tijekom adventa. A mi ćemo, nažalost, prihode prebaciti u džepove ovih tvrtki koji raspolažu, dakle s kućicama, koje su prije nego što je advent počeo već ubrale svoje prihode. Grad Zagreb će od dozvola koje je izdao organizatorima zaraditi oko 700.000 kuna, a sami organizatori milijune. Uz sve to od turističke zajednice grada Zagreba dobivaju i subvencije koje sežu i do 400.000 kuna. Turistička zajednica naravno nije nadležna za kućice, niti za javne gradske površine. Mi se jednako tako i bilo koji drugi partneri obraćaju gradu i tražimo dozvolu za recimo naše neke manifestacije, pa tako i za adventske. Organizatori se moraju prijaviti turističkoj zajednici, a kada od nje dobiju zeleno svjetlo, gradu Zagrebu. Dio tvrtki javio se samo gradu i na taj način zaobišao zakonsku proceduru. Prvog čovjeka grada, onog koji bi prvi morao osiguravati transparentnost poslovanja, to ne zanima. Samo je poručio, gradonačelnik se ne bavi kućicama. Ivana Kopčić, N1, Zagreb. I u Splitu kućice, no njihovim se najmom ne bavimo, barem ne danas, nego turistima. U ovrime adventa prednjače Britanci i Amerikanci, ali ipak je sve više i Francuza. Evo zašto su za zimski godišnji odmor izabrali našu, prije svega, ljetnu destinaciju. Jelena Tešija. Među turistima na Splitskoj rivi i Jasmin iz Francuske koja s dečkom uživa u istraživanju grada. Odlučili smo doći ovdje zbog mora. Znam da nije sezona, ali dalje je jako lijep grad, čak i zimi s božićnim dekoracijama. Jako nam se sviđa. Sviđa se Split i sve većem broju ostalih francuskih turista. Splitsko-dalmatinska županija u prošloj godini bila broj jedan destinacija upravo za francuske turiste. Koji su ujedno i dobri potrošači. To su gosti koji iznimno puno konzumiraju kulturno-povijesne vrijednosti, znači odlaze
odlaze u galerije, odlaze u muzeje, odlaze u restorane i dnevna potrošnja im je negdje u prosjeku po izračunu Instituta za turizam do 100 eura. Dolaze i u pred i po sezoni, čime pomažu razvoj cjelogodišnjeg turizma. Dolaze individualno i sami kreiraju svoj turistički proizvod. Najčešće biraju ovo vrijeme adventa privatni smještaj jer žele kompletan komod, a znaju ostajati duže od drugih gostiju. Pa u ovo blagdansko vrijeme u destinaciji borave i do tjedan dana, no kao gosti su zahtjevni. Svaka agencija mora izuzetno puno voditi računa o tome da u svojim uredima vodiči, pratitelji putovanja, svi moraju izvrsno govoriti francuski. Da je Dalmacija za Francuze popularna rastuća destinacija dokazuju i brojke. U prvih 10 mjeseci ove godine Francuzi su u Splitsko-dalmatinskoj županiji ostvarili oko 170.000 dolazaka te više od 723.000 noćenja, što je povećanje od 7% u dolascima i 8% u noćenjima u odnosu na isto razdoblje lani. Što se Splita tiče, bilježi se povećanje od 13% u njihovim dolascima i čak 19% u noćenjima. Marcel je Francuskinja koja je nakon odmora u Splitu odlučila kupiti kuću i preseliti. Split joj je dom sada već skoro 2 godine. Čim sam zakoračila na rivu, zaljubila sam se i odlučila ostati. Idem na fakultet kako bih naučila hrvatski. Upoznala sam puno jako dragih ljudi. Da se zaljube u Split i Dalmaciju sada stalno poziva i svoju obitelj i prijatelje. Jelena Tešija, N1 Split. U prijepodnevnim satima Albaniju je pogodio još jedan novi potres. Potres magnitude 2,1 stupnja prema Richteru zatresao Albaniju koja se još bori s posljedicama razornog potresa u kojemu je poginulo više od 50 ljudi. Današnji potres zabilježan je 25 km sjeverozapadno od Tirane. Podsjetimo, albanske vlasti prekinule su operaciju potrage i spašavanja nakon razornog potresa u kojem je poginulo nekoliko desetaka ljudi. Ivan Usmijani, član Hrvatskog crvenog križa koji u Tirani, javio se za N1 i pokušao objasniti kakva je situacija u Albaniji i koliko je teška. Prema zadnjim podacima, 52 osobe su izgubile život, više od 800 ljudi je povrijeđeno i nekakvih 4000 ljudi je ostalo bez svojih domova. S tim da te brojke nisu konačne jer što se tiče objekata, građevinska inspekcija provodi sad nekakvu procjenu situacije i za sada su utvrdili da više od 1000 stambenih jedinica nije više za život, što znači da će, već sad znamo da će više od 10.000 ljudi trebati novi dom. Dva potresa zatresla su jutros i BiH. Prema podacima Euromediteranskog seizmološkog centra, epicentar potresa bio je 3 km sjeverozapadno od Nevesinja na dubini od 10 km. Osjetio se i u drugim dijelovima Bosne i Hercegovine, ali i u susjednim zemljama Crnoj Gori i Hrvatskoj. Aparati su ubrzo nakon ovog potresa registrirali i novo podrtavanje tla od jačine 2,9 stupnja po Richteru. Najmanje 21 osoba je poginula nakon što se autobus 43 putnika sjurio u zaleđenu rijeku u Sibiru. Nesreća se dogodila kada je autobus prelazio most iznad rijeke. U tom je trenutku pukla guma te autobus izletio s ceste i survao se u rijeku. Zbog nesreće u kojoj je život izgubilo 15 ljudi, vlasti su otvorile istragu o sigurnosnim standardima u putničkom prijevozu. Devetoro ljudi je poginulo, a troje je ozlijeđeno u padu aviona u američkoj saveznoj državi Južna Dakota. Kako se navodi, avion s 12 putnika srušio se ubrzo nakon polijetanja. Ovaj mali avion bio je na putu za Idaho. Mediji izvještavaju da je u vrijeme polijetanja aviona na snazi bilo upozorenje vezano u zimsku oluju. Istraga je u tijeku, a službenici sumnjaju na loše vrijeme kao jedan od čimbenika zbog kojega je avion pao. Europska komisija u novom sazivu na čelu sa Ursulom von der Leyen službeno počinje s radom. Predsjednica komisije najavila je da će fokus rada njenog tima u narednih 5 godina biti na jačanju uloge EU u svijetu, zaštiti klime, digitalizaciji, ali i približavanju Zapadnog Balkana Uniji. Dosadašnju šeficu EU diplomacije Federiku Mogherini mijenja ministar vanjskih poslova Španjolske Josep Borrell. Početak novog institucionalnog i političkog ciklusa pada na 10. obljetnicu stupanja na snagu Lisabonskog ugovora koja je
tijekom dana obilježena u Briselu. S početkom novog ciklusa u Europskoj uniji, europsku politiku napušta jedan od najznačajnijih političara u posljednjih 30 godina u Europi, Jean-Claude Juncker. Njemačka ministrica obrane Annegret Kramp-Karrenbauer u službenom je posjetu Hrvatskoj. U Trogiru se sastala s potpredsjednikom vlade i ministrom obrane Damirom Krstičevićem. Dvoje ministara je tako održalo svoj prvi službeni sastanak u Hrvatskoj, čime su potvrdili izvrsne bilateralne odnose između dviju država, priopćili su iz Hrvatskog ministarstva obrane. Očekivano sve teža situacija u BiH s migrantima na području oko Bihaća i Kladuše. Osim što mnogi u grupama svakodnevno pokušavaju ilegalno prijeći hrvatsku granicu, sve ih je više, tvrde mještani u Bihaću, što unosi nemir među lokalno stanovništvo. Evo i zašto. Manje ili veće grupe susrećemo u centru Bihaća. Ruksaci su im na leđima, žure. Žele da preteknu prvi snijeg, da odu. Građani navikli na situaciju, s njom se ipak ne mire. Policijske mjere o ograničenju kretanja migranata nisu pričaju donijele željene efekte. Zabrinjava i trend migracija domaćeg stanovništva. Opterećeni. Više ih ima? Da. Gdje god da pogledam, vidim samo njih. To je problem. Uglavnom naveče kad u grad se izađe, uglavnom su oni. Šta je budućnost mladih u Bihaću? Planiraš ostati ovdje? Pa, ne. Ne planiram. Većina tvojih drugara? Da, uglavnom svi. Traže bolje život, ali građani grada Bihaća osjećaju neku dozu nesigurnosti. Koji postotak mladih tvojih drugara želi ostati ovdje? Možda neki 20%. To je to. Za Ekrema su dosadašnje najave posebno državnih vlasti da će pomoći Bihaću, da će se zatvoriti Bira, Miral, samo obećanja. Pa, malo ludno radovanje. Ništa. Svako večer pored kuće mu prolaze grupe mladića. Sa strane ima koliko hoćete grupa. Sa prozora ministrove kancelarije slika govori, ali brojke kažu. Sada u Bihać dnevno dolazi do 50 migranata, što je 3 puta manje nego ljetos. Nermin Kljajić ističe, trenutno je evidentirano 5000 ilegalnih migranata u kantonu, no više ih je u stvarnosti. I imamo obećanje da će biti formirani centri kako na teritoriju federacije, tako i na teritoriju Republike Srpske. A migranti u džangl kampu, kako zbog teških uslova boravka sami zovu vučak, strahuju od zime. Neki su u japankama, papučama, blatnjavih nogu. Dok kiša pada, čekaju svoj jedini topli obrok u toku dana. Migranti su ovdje na Vučjaku zarobljeni i žele da idu dalje, ka Hrvatskoj. Yeah, it's hell, same like hell. I'm going to back Greece. Ovo je pakao, izgleda kao pakao. Ja planiram nazad za Grčku sa prijateljima. Sinoć je hrvatska policija upucala jednog momka u nogu. Kada kiša prestane, idem u game. Inšallah, idem u Italiju. Do you have the agent who will Ne, nemam, ja sam siromašan, nemam novca. Because I am a poor man, I have no money. 3500 eura agent je uzimao od mene. Hoću da idem u Britaniju. Very difficult. God help everybody. U gameu sam bio prije 2 dana, ovdje sam 3 mjeseca. No, next time. 3 month. Okay. Dani, mjeseci prošli su. Od obećanja u Unsko-sanskom kantonu ne žive, ali ih i dalje osluškuju, posebno iz Sarajeva. Hoće li pod pritiskom Evropske unije problem biti riješen? Hoće li ovi ljudi biti premješteni u Blažuj ili pak na neku drugu lokaciju? Kako ojačati istočnu granicu zemlje? Jesu li produženi ugovori za Biru i Miral? Mnogo je pitanja lokalnih vlasti, a vremena za odgovore je sve manje. Jer krajiška zima samo što nije. Snežana Mitrović, N1, Bihać. Državni hidrometeorološki zavod izdao je upozorenja visokog stupnja za sjeverni Jadran i gorje gdje se očekuju kiša i snijeg. Više u prognozi Teje Blažević.
Lijep pozdrav, dragi gledatelji. Tek što je počela klimatološki, zima već pokazuje svoje zube. Sutra će se tako zabijeliti kopneni dio zemlje, a na morski će se obrušiti jaka kiša. Na obilnu oborinu upozorava i Meteo Alarm, sustav koji nas informira upravo o ekstremnim prilikama kakve bi sutra mogle biti u Goriju i na sjevernom Jadranu. U Gorskom kotaru i Lici, Istri i na Kvarneru lokalno se može akumulirati i do 80 mm oborine. Probleme će stvarati i vjetar, bura, olujna na udare pod Velebitom. Vjetrovitije će biti prilike zbog razlike u tlaku zraka anticiklone koja jača nad središnjom Europom, dok je na jugozapadu pozicionirana ciklona. U takvim okolnostima stiže nam vlažan zrak zbog čega pada kiša na zapadu zemlje i tijekom noći treba računati na kišu u Gorskom kotaru i na sjevernom Jadranu. Drugdje će još biti uglavnom suho, vidimo, iako će posvuda biti pretežno oblačno. I sutra će oblaci dominirati Hrvatskom i padat će kiša lokalno i obilnija na sjevernom Jadranu i u Goriju. Padom temperatura kišne kapi prelazit će u snijeg i to najprije u Gorskom kotaru i Lici, potom i drugdje na kontinentu, osobito u središnjoj unutrašnjosti. Susnježica je moguća u dalmatinskom zaobalju, dok će uz obalu padati kiša, moguće su nevere. Na moru će vrlo neugodan biti vjetar. Najprije jako i vrlo jako jugo, potom jednako snažna bura na sjevernom i dijelu srednjeg Jadrana. Vjetrovito će biti i u Goriju, prije podne uz jugozapadnjak pojačan na udare, koji će poslije podne zamijeniti sjeverac i sjeveroistočnjak. Kako strujanje definira temperatura, one će u noći i ujutro biti uglavnom u rasponu od 1 do 5 u unutrašnjosti, više duž obale gdje će biti pretežno od 9 do 13. Sutra će na moru broj stupnjeva biti većinom od 14 do 18, dok će na kontinentu biti svježije većinom od 4 do 9. U nastavku tjedna bit će još hladnije, ali stabilnije i sunčanije. U utorak je još izgledna slaba kiša, uglavnom u Dalmaciji, gdje će ugodu i dalje kvariti bura koja će biti jača pod Velebitom. Srijeda će biti mirnija, ali osvanut će zato vrlo hladna. U Goriju će jutarnje temperature pasti ispod minus 5. Zimski će biti dojam, osobito ujutro, dok će danju biti ugodnije, sunčanije. Od četvrtka će ponovno zatopliti uz južinu, ali čeka nas i novo na oblačenje, najprije uz Jadran gdje će padati kiše. Pred kraj dnevnika idemo ponovno do Trga Svetog Marka, gdje naš reporter Ivan Hrstić. Ivane, kao što smo rekli, od 15 sati ponovno pregovori sindikata i vlade, i to iza zatvorenih vrata. Ima li ikakvih naznaka da li se naslutiti, idu li i u kojem smjeru pregovori, ili će oni opet biti maratonski? Da, ovdje je prognoza burna. Zaticali smo predstavnike sindikata na hodnicima koji su se očito konzultirali o onome što je na stolu, što je vlada stavila kao novu ponudu, neku novu varijantu, no nisu htjeli ništa govoriti, očito nisu ni između sebe u tom trenutku bili svarili o čemu se to zapravo radi, je li to i u kojoj mjeri prihvatljivo. Nemamo još nikakvih informacija o tome o kakvoj ponudi se radi, je li to doista nešto opipljivo, drugačije od onoga što je već bilo i odbijeno velikom većinom članova sindikata. Oni su jasno stavili do znanja, ako ne bude povećanja koeficijenata, da ta ponuda neće biti prihvaćena, ili došlo do neke kombinacije ponude, u kojem iznosu, u kojoj dinamici isplate. U ovom trenutku još uvijek ne možemo reći, no jasno je da je prema porukama koje je poslala ministrica obrazovanja da je došlo vrijeme za brze i hrabre odluke, što znači da je neka nova ponuda na stolu, da se na neki način mora sve prelomiti preko koljena kako bi djeca što prije ponovno išla u školu. No kakav god ishod bio, djeca se neće tako brzo naći ponovno u klupama. Ako sindikati ocjene da je ponuda dobra, opet će morati doći do izjašnjavanja članstva, što znači da prije srijede, četvrtka, nastava neće moći biti ponovno organizirana, štrajk se u svakom slučaju nastavlja. Dakle, još jedina varijanta postoji, naravno, tu je i prvi put na sastanku ministar uprave Malenica, što možda znači da su iz vlade pokušali naznačiti kakav bi ishod bio ako se ta ponuda ne prihvati, ako se vlada odluči ići u smjeru toga da traži sudsku zabranu štrajka, onda bi se možda dan prije moglo dogoditi da se djeca ponovno nađu u klupama, no opet, dakle, i za sud trebaju 2-3 dana da bi se to realiziralo.
Hvala ti, Ivane, za sada. Dakle, ostajemo i dalje ispred vlade, čekamo prve reakcije iz sindikata, ali i od ministara koji su odgovorni za sve ovo što se događa. Bio ovo naš reporter Ivan Hrstić. Bilo je to sve u Dnevniku, ponovno smo zajedno u 22 sata, osim naravno kada donosimo najnovije izjave, ukoliko one budu prije. Do tada ostanite informirani na našem portalu n1info.com, društvenim mrežama i mobilnoj aplikaciji. Želim vam ugodnu večer.